Na Capitol Hillu republikanci su preuzeli kontrolu nad zastupničkim domom kongresa, a predvodi ih kongresnik iz Ohaja John Boehner. Posljednji izbori su jasan znak za novi republikanski kongres da treba mijenjati dnevni red predsjednika Obame. Promjene će pokušati uvesti preko novog predsjedatelja zastupničkog doma Johna Boehnera, istog kongresnika koji je prije 4 godine čelništvo predao demokratskoj zastupnici Nancy Pelosi. Ona pak danas čelništvo vraća Boehneru, koji kaže da ipak ne planira slaviti. Ovo nije vrijeme za proslave, ovo je vrijeme kada trebamo zasukati rukave i raditi. John Boehner je čovjek s nekoliko lica. Može biti strastveni republikanac, no može raditi zajedno s demokratima kao nekad s Tedom Kennedyjem na projektu dječjeg obrazovanja. John Boehner je, zanimljivo je to, poznat po tome da može lako zaplakati. Njegovi suradnici kažu da će u prvom govoru kao predsjedatelj kongresa posvetiti se borbi protiv američkog duga od skoro 14 bilijuna dolara. Takva je borba prirodna za Boehnera koji je odrastao u siromašnoj obitelji. John Boehner će biti prvi kongresni čelnik koji će raditi s republikancima koji imaju potporu konzervativnog pokreta Čajanki. Mnogi od njih su potpuno novi u politici i žele vidjeti veliko smanjenje državne potrošnje, poput Bobija Schillinga koji je još jučer pravio pizzu u svom restoranu u Illinoisu. Mi se želimo boriti, želimo vratiti stvari na svoje mjesto kako bi naša djeca i naša unučad imali iste mogućnosti kakve smo i mi imali. U novom 112. sazivu kongresa koji je danas počeo s radom ima 85 novih zakonodavaca, većinom republikanaca i svaki od njih podržava Johna Boehnera. Ali svi su jasno dali do znanja da su više nego voljni ići i protiv republikanskih čelnika kada se ne budu slagali s njima.